Uz vizualnu atraktivnost i kvalitetan sadržaj, uspješnost, odnosno posjećenost neke stranice ovisi o takozvanoj web upotrebljivosti. Naime, struktura stranice iznimno je važna za brz i jednostavan pronalazak informacija. Web upotrebljivost ili web usability relativno je nov pojam na hrvatskom tržištu izrade web stranica, iako se u svjetskim okvirima već dugo upotrebljava. Riječ je o kvalitetnom atributu koji određuje u kojoj je mjeri jednostavna upotreba grafičkog sučelja web stranica. Ovaj se pojam uvrštava u jednu od najvažnijih stvari na koju treba osobito obratiti pozornost prilikom izrade web stranica. Web upotrebljivost je važna iz jednostavnog razloga. Ukoliko korisnik ne može pronaći određenu informaciju na stranici, on obično odlazi na stranicu konkurencije. Znači, mnogobrojna istraživanja su pokazala i dokazala isplativost ulaganja u upotrebljivost, jer ona omogućava prvo povećanje posjećenosti na stranici, zatim povećanje prodaje. Istodobno omogućava smanjenje troškova za razvoj sustava ili pak smanjenje troškova za korisničku podršku. Web upotrebljivost je postupak koji bi se trebao koristiti prilikom izrade web stranice, a koji bi rezultirao kvalitetnom stranicom koja svakom korisniku omogućava jednostavno pronalaženje informacija i dobro snalaženje u velikoj količini sadržaja. To znači da bi na svakoj stranici morao biti jasno vidljiv sadržaj, kao i segment poslovanja, odnosno koje se informacije mogu dobiti. Primjeri dobre web upotrebljivosti su, već sam ih spomenuo, konzistentna navigacija, znači na jasan i intuitivan način pokazati korisniku navigaciju na svakoj stranici, na istom mjestu i na isti način, znači da korisnik može znati točno gdje treba kliknuti da bi došao do neke informacije. Uz navigaciju je izuzetno važna i ta tražilica, pogotovo za web portale koji imaju masu sadržaja na stranici i gdje korisnici moraju jednostavno se snaći u toj masi sadržaja. Tražilica tu definitivno pomaže. Definitivno je važno da tekstualni sadržaj na stranici budu na jasan i jednostavan način prikazani. Primjer, crni tekst na bijeloj pozadini, znači radi što većeg kontrasta. Kada su web trgovine počele uočavati nedostatke, web upotrebljivost je dobila veću pažnju. Početkom 90. godina ušminkani grafički dizajn smatran je neophodnim za uspjeh e-trgovine, ali se nakon brojnih neuspjeha pokazalo ispravnim korištenje principa KISS, odnosno Keep it Simple, gdje je ključni cilj jednostavnost i izbjegavanje kompleksnosti. Primjer kod web shopova je sljedeći. Ukoliko vi kad dođete na web shop ne možete pronaći određeni proizvod ili još gore, ukoliko ga i pronađete, ali ne znate kako ga možete naručiti, vi jednostavno ne možete ni kupiti taj proizvod. Tu dolazimo do tog problema, znači većina web shopova imaju taj problem nejasnoće u postupku, odnosno u procesu naručivanja tog proizvoda. Uočavanjem sve većih problema upotrebljivosti stranica i nejasnoća prilikom potrage za informacijama, tvrtka Stedas krenula je s projektom analiza web stranica, putem koje se detektiraju potencijalni problemi na stranici i što onemogućava snalaženje korisnicima. Analiza web stranica se vrši na više načina. Jedan od načina kojima se ja osobno služim je heuristička evaluacija, odnosno ekspertna evaluacija, u kojoj stručnjak u svom području vrši analizu. Cilj takve analize je omogućiti svakom korisniku jednostavno korištenje web stranice. Analiziranje web stranica ovisi o kompleksnosti same stranice, a uobičajeno vrijeme izrade je 7 do 10 dana. Analizom će se dobiti prijedlozi za optimizaciju stranice i mogućnost povećavanja posjećenosti.